Poštovani gledatelji, dobra večer i dobrodošli u još jedne vijesti. Velik broj medija danas u Zoološki vrt nije došao radi čovječje ribice, već čovjeka koji drma Zagrebom puna dva desetljeća. A pitanja aktualna. Od sinoćnjeg sjedenja u istoj loži sa glavnim državnim odvjetnikom preko opsade holdinga od strane Darija Juričana do navodnog odmicanja HDZ-a od gradonačelnika. Evo, gospodine Bandiću, pojavili su se jutros napisi u medijima kako gradski HDZ ne planira više biti u koaliciji s vama i kako bi pokušali rušiti GUP. Imate li vi ta saznanja i što zapravo uopće mislite o takvoj situaciji? Ja vas zahvaljujem na pitanju, ali morat ću vas razočarati, ja na takva pitanja ne odgovaram. Ne bavim se špekulacijama. Imate li još kakvi pitanja? Gradonačelniče, jeste li znali da ćete sinoć u HNK sjediti pokraj gospodina Jelenića? Ja vam mogu reći da sam se ja ugodno osjećao, program je bio fenomenalan. Sjedio sam u loži broj 7, mislim, tamo gdje ured, odnosno protokol vlade, smjestio dužnosnike državne, pa i sudomaćina gradonačelnika grada Zagreba. Mislim da je sjedio sa mnom uz dva potpredsjednika sabora, gospodin Jelinić, i nema tu šta više ni oduzeti ni dodati. Protokol vlade Republike Hrvatske je smjestio gradonačelnika tamo gdje treba, a gradonačelnik ide tamo gdje je pozvan i gdje ga smjeste. A inače, Čerčil, znate što je Čerčil rekao? Čelo je tamo gdje ja sjedim. Evo, to vam ne odgovorim direktno na vaše pitanje. Imate li još kakvi pitanje? Ja vam bilo neugodno s obzirom na optužbe koje imaju. Smatrate li da je još neprimjereno? Još manje bi. Meni nije ništa neugodno. Pravda na kraju pobjedi. On je 45. i 6. Ne možete vješati čovjeka. Institucija pres funkcije vrijedi i za zagrebačkog gradonačelnika. To bi vi trebali znati. To je na prvoj godini pravnog fakulteta, bi trebali znati. Ne znam šta ste po struci. Imate li još kakvi pitanja? Ako se odnosi u gradskom HDZ-u promjene, hoće li to utjecati na vaš odnos sa HDZ-om u Saboru? Hoćete li vi drugačije? Ja sam vam rekao kibi dabi. Pa ne mogu ja komentirati kibi dabi. Pa ja sam preozbiljan čovjek. Imate li kakvi? Evo još kako. Darija Juričan je da je opsada ispred holdinga, šator i plinske boce janjetina, kako to komentirate? To bi još manje komentirao, pa daj nemojte, pa vi mene uveseljavate. Tko je pucao, pucao je. Nema više. Policija naime predlaže potpunu zabranu petardi tijekom cijele godine. Dakle, čak i u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Prekršitelje bi se novčano kažnjavalo, a iznosi kazni nisu baš mali. Više nam je u intervju za Z1 televiziju rekao gospodin Nikola Turkalj, načelnik sektora za inspekcijske poslove MUP-a. Predlaže se zabrana petardi tijekom cijele godine. Zašto? Pa, htjeli bismo povećati sigurnost naših ljudi, građana, životinja, biljaka, okoliša, svega na jednu višu razinu kako bi nam blagdani i ovi praznici bili malo ugodniji i mirniji, jer došli smo do zaključka da od 2017. kada je zakon novi stupio na snagu do sada da smo imali određene i teške ozljede, ozljeđivanja i maloljetnika i onih koji nisu i starih osoba zbog uporabe pirotehnike na nepropisan, nedozvoljen način. Stradavanja dosta životinja, pa čujte i uništavanja biljnog svijeta, jer se one obično bacaju po nekakvim vrtovima, pa vam stradaju i cvijeće, i biljke, i ostalo. Evo, imali smo analizu i ovaj prijedlog zakona da se ide u zabranu petardi tokom cijele godine, poduprla su i druga državna tijela, i Ministarstvo gospodarstva, i Ministarstvo zdravstva, i Ministarstvo poljoprivrede, pa i Ministarstvo unutarnjih poslova. I nadamo se pozitivnom pomaku ka našem boljem i sigurnosnom okolišu i građana, i životinja, i okoliša, i svega. No, neće biti zabranjena sva pirotehnička sredstva, je li tako? Ne, samo se zabranjuju petarde i redenici. Znači, to je razred F2 i F3 u petardama i redenicima. A ostalo sve što je bilo u uporabi od prskalica, žabica, konfeta, svjetlosnih efekata, pa i ovih vatrometa, znači ovih raketa, i to sve još je na snazi da se to može koristiti za građane. A samo se sad zabranjuju petarde. Znači, sljedeća nova godina i blagdani i ostalo bi bilo samo bez petardi i tih redenika. A ovo drugo će biti sve dozvoljeno. Kakve će biti kazne za prijestupnike? Kazne su ostale iste. Nismo ih dirali. Kazne su od
1.000 do 15.000 kuna za punoljetne osobe, a od 5.000 do 15.000 za osobe koje su od 14 do 18 godina i od 1.000 do 3.000 su za zakonite skrbnike i roditelje ako djeca mlađa od 14 godina upotrebljavaju nedozvoljenu pirotehniku i u nepropisanom uvjetima ili u nedozvoljenim prostorijama. Dakle, za njih je ta kazna od 1 do 3.000, a za pravne osobe je od 10 do 30.000 kuna. Evo, kakvih je do sad bilo slučajeva, kako to utječe na životinje i na malu djecu? Pa gledajte, ako hoćete mogu vam dati statistiku za ovu godinu što smo imali, operativnu akciju Mir i dobro. Podaci su nam od 15.12. prošle godine do 8. siječnja ove godine. Ukupno je 13 osoba stradalo, od toga su 3 teže osobe stradale, 2 su osobe starije od 18 godina. Ne, jedan je stariji od 18 godina, a 2 su mlađe od 14 do 18 godina, a lakše tjelesne ozljede njih je bilo 10, od toga je čak 5 djece do dobi 14 godina, jedan je od 14 do 18 i 4 su punoljetne osobe. Dakle, to su ozljede od nepravilnog, nestručnog, neodgovornog rukovanja sa tim sredstvima. I evo, nažalost, uvijek se nešto dešava, koliko god mi savjetovali, educirali i od vrtića, škola gdje educiramo djecu od ostataka rata, minsko-eksplozivnih sredstava i ponašanja u slučaju prijetnjih nekakvih katastrofa, da mogu nazvati centar 112, policiju 192 i druge hitne službe u slučaju požara i ponašanja. Dakle, od malih nogu se priprema narešte, što je, mislim, jako pozitivno. To ćemo i dalje nastaviti. Evo, imamo zasigurno one koji će biti presretni u ovom vješću, ali vjerojatno imamo i onu nekakvu drugu stranu koja će biti nezadovoljna. Zapravo, što očekujete od javnosti? Pa ja uvijek vjerujem da je više pozitivnih ljudi koji će pozdraviti ovaj jedan još korak za sigurnost građana, za mirni i sigurni način života i da blagdani proteknu u miru. Jer, kažem, ostala pirotehnička sredstva će biti dozvoljena. Znači, svi ovi drugi predmeti koji su u tim skupinama, koji su dozvoljeni za uporabu, ostaju. Dakle, čak i ti rakete za vatromete, već sam i nabrojao ova druga sredstva, prskalice, konfeti i ostalo. Znači, to će sve moći se koristiti, ali evo, petarde i ti redenici će biti zabranjeni i mislimo da će se broj ozljede, jer su uglavnom ozljede zbog njih, da će se to puno manje desiti i smanjiti i da ćemo imati, evo, sigurno mirniju godinu i ljepši doček i sigurnost naših građana i životinja. Eto, nadamo se da će biti tako. Hvala vam. Hvala vam. Zbog moguće zabrane petardi tijekom cijele godine najviše su sretni prijatelji životinja, koji godinama upozoravaju na njihov utjecaj na zdravlje i dobrobit životinja. Doduše, svoju sreću zbog najavljenih zakonskih izmjena nisu skrivali ni građani s kojima smo razgovarali. Iako je blagdansko vrijeme iza nas, samim time i zvuci eksplozija pirotehničkih sredstava uspomene su iz prošle godine, ali tema pirotehnike i njezine štetnosti i dalje je prisutna kako kod građana, tako i u Ministarstvu unutarnjih poslova, no ovaj put u pozitivnom smislu. Predložena je zabrana korištenja, kupovanja i posjedovanja svih pirotehničkih sredstava više razredne skupine od F1, dakle sve osim prskalica, fontana i vulkana. Treba se postaviti pitanje zašto smo to uopće dozvolili, da sad moramo zapravo vraćati stvari kako trebaju biti. F2 eksplozivna sredstva kategorije, odnosno petarde, zaista ne služe ničemu osim teroru građana i životinjama. I kao takve nemaju opravdanja da budu zabranjene u bilo koje dane tokom godine. I to je ispravno i svakako podržavamo ministarstvo i drago nam je da napokon javni interes, opće dobro se stavlja na prvo mjesto nasuprot profita. Za neke je pirotehnika vid blagdanske tradicije, za neke pak teror. Mišljenja su kao i uvijek podijeljena, ali se svi u konačnici slažu u jednome. Pirotehnika je nepotrebna i stvara traume kod djece i životinja,
A ako je nepotrebna, zašto ju onda dozvoljavamo? Mislim da bi bilo lijepo da se to puno, puno manje upotrebljava. A teško da će se to sprostiti jer su ljudi to malo i navikli. To je kao neki dio tradicije. Pa ove godine se nešto osjetilo na kulturi ponašanja i pojedinaca, pa i građana. Međutim, nemojte imati iluziju da će proces majmunizacije društva tako prestati u kratkom roku. Mi smo mentalni sklop koji ukazuje da je ljudska vrsta majmunolika. Ona se voli zabavljati. Zadovoljstvo građana dijeli i udruga Prijatelji životinja. Ušli smo u 2020. godinu, još jednu u nizu u kojoj se dozvoljava javno remećenje mira, maltretiranje životinja, ali i čovjeka. Hoće li nam ovaj novi zakon to promijeniti? Luka se, kao jedan od istaknutih aktivista protiv pirotehnike, nada da hoće. Napokon da javni interes građana, djeca, životinje i okoliš budu na prvo mjesto. I ako zaista širimo ideju mira i dobra, onda iza te ideje, iza te plemenite poruke treba stajati i naravno zakon. Kupovina pirotehnike dozvoljena je od 15. prosinca, a njezina upotreba od 27. prosinca do 1. siječnja. Sada, u ovo postpirotehničko vrijeme, jedino što nam preostaje jest iščekivati rezultat ovog prijedloga i nadati se da će sljedeći blagdani proći mirnije i bezbolnije od ovih. David Komšić pravomoćno je osuđen na 25 godina zatvora zbog brutalnog ubojstva Kristine Krupljan. Podsjetimo, David je 2017. godine svoju tada bivšu djevojku Kristinu, koja je bila trudna, zbog ljubomore izbo nožem nevjerojatnih 88 puta. Konačno je osuđen, no mnogi se pitaju je li to dovoljno za tako težak zločin. Treba li i Hrvatskoj doživotna kazna zatvora za najteže zločine kakva je uvedena u Srbiji? Pogledajmo što kažu Zagrepčani. Pa moje mišljenje je da je... Sad, to bi trebalo biti više, znači, njegove godine starosti. Po meni, 22 godine. Godine. Po meni bi to bilo premalo. On je ipak oduzeo jedan ljudski život. Sad, ali ja bi tu dao i službama da rade svoj posao. Znači da ako se on u zatvoru promijenio ili ako je, ne znam, se popravio, da tako kažem, ali ta kazna ne bi smjela imati, znači, nikakvo smanjivanje u odnosu na dobro vladanje ili tako nešto. Republika Srbija je uvela doživotni zatvor. Trebamo li mi učiniti isto za pojedine slučajeve? Tu bi se složio s tim, da, definitivno. Definitivno premalo. Mislim da Hrvatska kao takva treba povećati kazne za takve ljude. Ne samo takve, nego ih ima više koji sa svojim djelima zaslužuju puno veću kaznu. Pa premalo za takvo ubojstvo, to je strašno. Republika Srbija je uvela doživotan zatvor. Trebamo li mi učiniti isto? Da, mi bi isto trebali bar doživotni zatvor uvesti, jer to je strašno šta se događa. Da je moje dijete, bilo bi mi premalo. Nju neće ništa više vratiti, a premalo je sigurno. Srbija je uvela doživotni zatvor. Trebamo li mi učiniti isto za pojedine slučajeve? Da. Da. Pa bi to bio taj slučaj. Da. Jer on će izaći još dovoljno mlad, a ima i pravo vjerojatno na pomilovanje nakon određenog broja godina, a 88 uboda nožem nije slučajnost. I trebalo bi ga da vidi šta je napravio, jer je kod naš zakon preblag. Vidite kako ljudi kradu i stare ljude nam padaju. Niko ne poduzme ništa. Komemoracija u spomen preminulog sveučilišnog profesora i političara Zdravka Tomca održana je danas u Nadbiskupijskom pastoralnom institutu na Kaptolu. Zdravko Tomac bio je potpredsjednik Hrvatskog sabora, potpredsjednik Vlade demokratskog jedinstva, predsjednik Zagrebačke gradske skupštine, predsjednik Skupštine Zagrebačke županije i jedan od bitnih sudionika u stvaranju i obrani Hrvatske države i demokratskog razvoja Republike Hrvatske. Gospodina profesora Tomca ćemo zapamtiti kao hrvatskoga rodoljuba i domoljuba koji je i u vremenima socijalizma, ali i u vremenima hrvatske demokracije, pridonio svojim razmišljanjima, svojim djelovanjem tomu da Hrvatska bude
uspješna zemlja. Posebno bih izdvojio njegov doprinos stvaranju demokracije u Hrvatskoj. On je bio čovjek koji je pomogao u mirnoj tranziciji nakon prvih demokratskih izbora. On i pokojni Ivica Račan, sad su obojica pokojni, su pomogli da to bude što nježnije i što manje turbulencija. To je jedna velika stvar. Poslije čak i bio potpredsjednik Vlade nacionalnog jedinstva kad je bila dosta teška situacija za Hrvatsku. Bio je rat, bile su velike turbulencije u vladajućoj stranci. Preminuo je 4. siječnja u zagrebačkom KBC u Dubravi nakon kratke i teške bolesti. Nekoliko mjeseci uoči 83. rođendana. Komemoraciju za Zdravka Tomca organizirao je Forum Hrvatske sloge i prijatelji iz Vlade demokratskog jedinstva. Djelo je rad gospodina Tomca koji je svoj život ugradio u stvaranju slobodne i samostalne Hrvatske države, dao veliki doprinos u vrijeme trajanja njezine izgradnje, pa i u kontinuitetu do danas. Nakon što se prestao aktivno baviti politikom, Tomac se posvetio publicističkom radu, a sukladno svom znanstvenom habitusu i životnom iskustvu objavio je više od 20 knjiga političke i političko-povijesne tematike. Počast Zdravku Tomcu došli su iskazati brojni prijatelji i suradnici. Dobar Hrvat, veliki Hrvat, evo, ostaće u sjećanju. Hrvatski domoljub, vratio se majici crkvi, što ja pozdravljam. I neka mu je laka hrvatska zemlja i neka mu je pokoj vječni. Zdravko Tomac će biti upamćen kao čovjek koji je našao snage progovoriti o jednom sustavu u kojem je on bio duboko uronjen i nažalost niko drugi u Hrvatskoj nije ga bio u stanju slijediti. Živio je pošteno i skromno, dajući cijelog sebe za svoju domovinu Hrvatsku do zadnjega daha i želio je otići samo zatajno, bez velike pompe i ceremonija, istaknuto je na komemoraciji. U nastavku vijesti pogledajte što smo vam još pripremili. Nova pravna klinika održat će se u ponedjeljak 13. siječnja od 10 do 13 sati u Velikoj gradskoj vijećnici grada Vrbovca. Studenti završnih godina studija prava pružat će besplatnu pravnu pomoć svim zainteresiranim građanima. Građani sa sobom trebaju ponijeti potrebnu pravnu dokumentaciju i osobnu iskaznicu. Podsjećamo, pravna klinika uključena je u nastavni plan i program Pravnog fakulteta, daje opće pravne informacije i pruža pravne savjete. Klinika može pomoći i u sastavljanju raznih podnesaka u upravnom i drugim postupcima. Popratnim programom i presjecanjem Vrpce svečano je otvoren dograđeni dio vrtićkog objekta Bubamara dječjeg vrtića Sisak Stari, koji sad ima novu dvoranu, dodatnu prostoriju za još jednu vrtićku skupinu te vezni hodnik sa sanitarijama i garderobom. Dogradnjom vrtića proširen je smješteni kapacitet, što će uvelike doprinijeti podizanju razine dostupnosti obrazovanja i skrbi za djecu predškolske dobi. Zoološki vrt grada Zagreba jedini je na svijetu sa čovječjom ribicom i dinarskim voluharom. Te su endemske vrste u vrtu uključene u projekte istraživanja i zaštite. Više u prilogu. Godinama su je hvatali. Pripremali teren za njen dolazak nije bilo lako. Postoje određene lokaliteti u Hrvatskoj gdje one budu izbačene na površinu, a zbog konfiguracije terena nisu u mogućnosti same se vratiti unutra. E sad, mi imamo... Tu priliku ste hvatali. E, to je naravno ideja imati dobru komunikaciju sa lokalnim stanovništvom koje upozori na fenomen da je u tijeku. Pa je taj svjetski fenomen konačno došao u Zagrebački zoološki vrt gdje je napravljena i posebna nastamba. Ovakvu nastambu je teško napraviti. Znači, osim ovih stijena koje su izgrađene i koje zorno prikazuju tamo gdje žive, tu je sve obloženo i stiroporom i gumom da nema vibracija, da se životinje ne uznemiravaju. I ovo ste danas malo vidjeli po jačem svjetlu, inače će biti vrlo, vrlo diskretno svjetlo. Za slijepu čovječu ribicu, za jedini zoološki vrt na svijetu koje ima, itekako velik dan, a novost je još jedna endemska životinja, dinarski voluhar, o kojem Bandić očito zna puno. Kako se vama čine ove voluharice i čovječe ribice? Pa ništa voluharice, voluharice su po polju. Da vas malo educiran iz biologije, ja sam inače bio odličan đak. Voluharice su one kad beži u rupe na polju, ne, pa idu vani. Voluhar, dinarski voluhar je endemska vrsta, kao i čovjekova ribica. Živi u kršu dinarida. No u kršu zoološkog vrta mjesta će se naći i za druge. I novu investiciju u zoološkom vrtu nastambu Vukova,
vrijednu 5 milijuna kuna ovdje uz Maksimirsku cestu, 70 metara zapadnije od ove zgrade u kojoj jesmo, gdje je izložena čovjekova ribica. Veseli me da ulažemo. A zoološki zaista ulaže, stalno neki noviteti, životinje, nastambe. A niz gora ga i podsjetiti se da je njegova obnova prije koju godinu financirana većinom novcem europskih fondova. Nakon najboljih slalomaša i slalomašica svijeta, niz Sljemensku padinu od sutra se mogu spustiti i svi građani i ljubitelji skijanja. Koje su cijene uživanja na snijegu i koje su upute svima koji dolaze, pogledajte u prilogu. Svi koji vole skijati od sutra to mogu na Zagrebačkom brdu. Od 9 do 16 sati skijašima će na raspolaganju biti crveni spust i bijela livada, te bijela vučnica i žičara trosjedežnica. Iako se dosad sljemenska sezona često otvarala noćnim skijanjem, njega do daljnjega nema. Cijena dnevne karte za radne dane je 40 kuna za djecu do 15 godina, 50 kuna za osobe iznad 65 godina te 70 kuna za odrasle. Subotom i nedjeljom cijene rastu te iznose 50, 70 i 100 kuna. U ponudi su još i poludnevne, višednevne i sezonske karte, a kupiti ih možete na blagajnama crvenog spusta i bijele livade. Sa skijališta su zamolili skijaše da dođu sa servisiranim skijama i opremom, jer zbog nedavno održane snježne kraljice snježna podloga vrlo tvrda. Dodali su i kako ne iznajmljuju skijašku opremu. Građani do Sljemena mogu doći Zetovim autobusom koji polazi s Mihaljevca. Hrvatska je pobjedom otvorila europsko rukometno prvenstvo. Slavili smo protiv Crne Gore 27-21 u utakmici u kojoj su se u zadnjih 15 minuta uspjeli pobjeći crnogorskoj momčadi te doći do 2 boda. Vremena za slavlje nema jer kauboji već sutra od 16 sati igraju protiv Bjelorusije. U centru KNAP se od 17. siječnja može razgledati zanimljivu izložbu autorice Ivane Mrčele, The Words Between Us, čija je tema komunikacija. Da ne duljimo, vodimo vas u kratki obilazak izložbe. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana suho, s vrlo malo oblaka i toplo. Vjetar povremeno umjeren jugozapadni, a najviša temperatura zraka između 10 i 13 Celzijevih stupnjeva. Na večer i osobito tijekom noći hladnije. Bioprognoza će i nadalje biti relativno povoljna. Pogledamo sada i prognozu za prvi dan vikenda. U Zagrebu se nastavlja djelomično sunčano i suho vrijeme. Vjetar slab sjeverni. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 4 do 0, a najviša dnevna između 7 i 10 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti povoljna.
I bilo je to sve u ovim vijestima. Pogledajte i naše večernje vijesti kao i emisiju Zoom Zagreb. Ostanite dalje uz program Z1 televizije.